Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Brodsko-posavska županija nastavila je ulaganje u poljoprivredu, ovoga puta u poljoprivredne udruge. Još u siječnju bio je objavljen natječaj za financiranje jednokratnih aktivnosti udruga, a njih 11 jučer je sa županijom potpisalo ugovore. Ugovori su ukupno vrijedni više od 540 tisuća kuna, a najveći iznos osiguran je za platformu Lokalno2go, koja od početka epidemije povezuje kupce i proizvođače domaćih poljoprivrednih proizvoda. Općenito je korona kriza promijenila svijet, ali neke stvari je potaknula da se radi bolje. Pritom mislim recimo na digitalizaciju u javnoj upravi o kojoj smo stalno govorili, vidjeli smo sad u stvari koliko ona bitna, koliko je u stvari na digitalan način možete biti pristupačni građanima. A jedno od takvih stvari novih, da ne govorim o transformaciji škole koja se događala recimo u korona krizi, što je jedan stvarno veliki, veliki iskorak, a tako nešto je u poljoprivredi Lokal2go. Mislim, do tada nije se na takav način promatralo da bi uopće bila potreba u tom smislu za i proizvodnjom i povezivanjem poljoprivrednih proizvođača i dostavom, znači, brendiranjem proizvoda. Tako da, to je doista jedan projekt koji, ja bih rekao, možda bi ga mogao nazvati pionirskim, znači jednom od prvih projekata takve vrste, i doista evo, ja im čestitam i na inovativnosti i na hrabrosti i evo, čestitam što su uspjeli. Općina Bebrina nastavlja s ulaganjem u komunalnu i prometnu infrastrukturu. Tako je danas izvođač radova uveden u posao rekonstrukcije dva traktorska puta i šumske ceste. Osim pristupa svojim katastarskim česticama, projekt će omogućiti bolje povezivanje sela unutar općine, financiranje i sredstvima iz europskih fondova, a vrijednost 5 milijuna kuna i 600 tisuća kuna. Prije konačni izgled dobit će u sljedećih 10 mjeseci. Ovo je jedan projekt kojim našim mještanima omogućujemo pristup njihovim šumama, njihovim posjedima. Osim šume, tu su naravno i ostale parcele i poljoprivredne površine pored kojih ove dvije prometnice prolaze, tako da će se uz samo otvaranje ovih šumskih kompleksa omogućiti i pristup normalan tvrdim putem makadamskim do njihovih poljoprivrednih površina i ostalih katastarskih čestica koje imaju u svojem posjedu ili vlasništvu. Gotovo 600 pisama koje je Ivana Brlić-Mažuranić pisala svojoj majci prvih 10 godina nakon dolaska u Slavonski Brod, objavljeno je u knjizi pod nazivom Pisma majci. Riječ je o sedmom svesku iz edicije sabranih dijela Ivane Brlić-Mažuranić, koju je prije 10 godina započeo slavonsko-brodski ogranak Matice Hrvatske uz pomoć znanstvenika i književnika. Nakon što su u prvih 5 knjiga objavljena sva Ivanina tiskana dijela, 5. donosi popis izdanja i literature, a od 6. izdanja ogranak objavljuje prvi puta bogatu i uglavnom nepoznatu rukopisnu ostavštinu pod nazivom Moji zapisnici. 7. po redu knjiga otkriva kako je Ivana provela svoje prve godine u Brodu od 1892. do 1901. Mislim da je to jako vrijedan prinos proučavanju Ivaninog života i življenja u Slavonskom Brodu kroz 46 godina, u kojima je napisala sva svoja djela, proživjela jedan bogat život, a na nama je sada da čitamo o tome što je pisala, a to je zapravo mozaik svakodnevnih događanja u obitelji Brlić. Idemo dalje. Još ostaje nekoliko knjiga rukopisa i vidjet ćemo do čega ćemo doći, najvjerojatnije barem još 3-4 sveska. Prema tradiciji, Sportski savez invalida grada i županije u sklopu obilježavanja 27. obljetnice vojno-redarstvene akcije Bljesak održao je 22. međunarodne sportske susrete invalida. Kao i u prijašnjih godina, i ove su sportski susreti Bljesak održani u 4 sporta. Uz sportaše invalide iz cijele Hrvatske tu su bili i ostali s područja Mađarske i Bosne i Hercegovine, dok su ove godine izostali gosti iz Austrije i Slovenije. Najmasovnija bila je natjecanja u košarci u kolicima i sljedećoj odbojci, dok su se susreti još odradili u boćanju i visećoj kuglani. Na turniru košarkaša u kolicima do naslova je došla
reprezentacija Hrvatske koja je u finalu sa 62-30 nadigrala domaći Brod. Na turniru su u sljedećoj odbojici također nastupila 8 klubova, dok su finale sa svim pobjedama u svojim skupinama izborili Marsonija i Jedinstvo iz Boča, koje je u finalu 2-0 bilo bolje od Brođana za naslov prvaka. Ekipa je, svi koji igramo danas i koji treniramo, došli smo na ovaj turnir. A mi smo bili prije jedno mjesec dana u Boče, tamo na turniru kod njih. S njima smo igrali u polufinalu. Oni su poveli 0, mi smo 1-1. Onda smo taj break bili izgubili 2-1. Tako da, oni su dobra ekipa, igra oni Premier ligu. Oni misle da su oni tamo negdje peti. Od koliko tamo 12 klubova mislim da ima, da. Da su negdje peti, dobro oni stoje. Dobra su ekipa. Do kraja dana u većini krajeva promjenjivo i nestabilno, povremeno s kišom, ali i dužim sunčanim razdobljima, a lokalno može biti i pljuskova s grmljavinom. Na kopnu će puhati umjeren sjeverni, na istoku sjeverozapadni vjetar prolazno i s jakim udarima. Najviša dnevna temperatura na zraka na kopnu od 14 do 19 Celzijevi stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!